Očekujem od Vlade Republike Hrvatske i Vlade Republike Srbije zaista iskrenu podršku ove inicijativi. Tesla zaslužuje da se po njemu nazove jedan program Europske unije. Ima ih puno, ali jedan mora dobiti Teslino ime. Ono što mogu reći nakon konferencije, bilo je niz vrlo pozitivnih reakcija. Zaustavili su me naprosto kolegice i kolege u Europskom parlamentu i rekli: super je ova inicijativa, Tesla zaista zaslužuje da dobije svoje mjesto u europskim institucijama, u europskim programima, tako da sam ja optimista. Vjerujem da ćemo uspjeti u namjeri da na neki način i ovdje u EU ovjekovječimo genijalnost Teslinog djela.